Poštovani čitatelji turističkog news portala Turizmoteka, u novim razgovorima o turizmu razgovaram s direktoricom Turističke zajednice Zagrebačke županije Ivanom Alilović. Ona u posljednjih 4 godine pokušava uvjeriti prije svega Zagrepčane, a onda i sve Hrvate, pa i strance, da u krugu od pola sata od središta Zagreba postoji ne samo prekrasna izletišta, nego i neiscrpno bogatstvo kulturne i nematerijalne baštine. I sad odmah na početku pitam vas, Ivana, uspjeva vam to? Trudimo se, cijeli sektor radi. Vidimo i sami po rezultatima koji su nam i kroz sustav e-Visitor, i kroz nagrade koje smo dobili, i kroz projekte koje provodimo vidljivi, da smjer u kojem idemo je kvalitetan i dobar. Naši Zagrepčani su u periodu same korone i svi naši domaći turisti dodatno istražili cjelokupno naše područje i time mogu reći da smo dobro se pozicionirali i iskoristili moment koji nam je bio dan. Naravno, ima mnogo toga još neistraženoga i vjerujem da će u narednom periodu biti još više priča iz našeg kraja. Prema ostvarenim rezultatima, ali sve većoj prisutnosti ponude zagrebačkog prstena u javnosti, očito ste na dobrom putu. Koliko vidim, težite na promociji aktivnog te održivog turizma. Što mi sve nudite u sklopu takvih vrsta turizma? Aktivni turizam je izuzetno bitan i kada gledamo trendove koji se mijenjaju, vidimo da je potreba za takvim formatom turizma sve veća. Tako da ne samo osim pješačkih staza koje imamo na našem području, prekrasnog Žumberka, našeg parka prirode, kojeg smo u proteklom periodu izuzetno puno promovirali kako bi dostigli i posjećenost, ali i mogućnost istraživanja našeg kraja. S druge strane imamo park prirode Medvednica, fantastičan park koji graniči sa samim gradom Zagrebom i sa bistranske strane nalazi se naš dio Zagrebačke županije, opet je također možda jedan dio neistražene priče. No, aktivni turizam je jedan veliki plus koji može biti dodatna, ja bih rekla, motivacija za dolazak u našu destinaciju. Manifestacije poput Spartana koje pokazuju da prema fiskaliziranim računima naše Republike Hrvatske i svima onima koje smo dobili od porezne uprave, vidimo da prosječan turist je u dobi od 25 godina i da potroši čak 10 eura. Dok primjerice na području Ivanić-Grada taj turist ima 65 godina i potroši 4 eura. Velika je razlika i stoga nam pokazuje da smjer i potpora koju dajemo baš takvim manifestacijama koje su međunarodnog karaktera ide u dobrom smjeru. One su podržane naravno od Hrvatske turističke zajednice. Članica ste radne skupine Europske unije za strategiju razvoja održivog turizma do 2030. godine. Vaša turistička zajednica trenutačno uspješno provodi više EU projekata. Kako Zagrebačka županija postaje primjer održivog turizma u Europi? Unatrag 6 godina proveli smo više od 4 projekta, trenutno provodimo 2 iz jednog programa Horizon koji je, mogu reći, vrlo težak za dobivanje i s nama u partnerstvu se nalazi Austrijski institut za tehnologije te mnoga druga sveučilišta diljem svijeta, čak 19 partnera koji se bavi klimatskim promjenama i utjecajem turizma na klimu na određenim destinacijskim dijelovima. S druge strane, evo sada smo lead na projektu Intervine koji se financira iz Interrega, iz Europskog fonda za regionalni razvoj, sa ciljem jačanja lokaliteta koji nemaju dovoljno razvijena područja za vinski turizam, a u fokusu razvijanja jedne destinacije sa 3 područja, Brežice, Pušća, Velika Gorica. Želja nam je bila da baš kroz ovakve projekte gdje je fokus održivost, gdje je fokus klimatska promjena, ojačamo i našu destinaciju, pozicioniramo ovaj cjelokupni ruralni prostor Zagrebačke županije koji ima što za ponuditi, a možda nije dobro još okupljen i da kroz ovakve fondove i naravno sredstva koja su nam nadohvat ruke iskoristimo potencijal koji je bitan za naš kraj. Početkom ožujka Zagrebačkoj županiji dodijeljen je brončani Green Destination certifikat, potvrda najvišeg standarda održivosti za destinacije u Republici Hrvatskoj. Što konkretno znači Green Destination certifikat za županiju? 84 kriterija koja smo ispunjavali unatrag godinu dana
dobili su svoj plus, možemo reći, promocijski moment koji smo mogli iskoristiti kako bi našu destinaciju svrstali među 600 svjetskih destinacija, odnosno regija, koje posjeduju ovakav renomirani certifikat. Vrlo je važno za naglasiti da ovo nije greenwashing, odnosno korištenje formulacije održivost kao nešto što će se propagirati, nego da smo baš morali u godinu dana dokazati da kroz 84 kriterija zadovoljavamo ovakav format koji je propisan od svjetske organizacije Green Destinations. Bilo je jako teško, jer su to kriteriji koji se tiču i prostornog planiranja, kriteriji koji se tiču vodovoda, kriteriji koji se tiču naše održivosti u formatu ne OPG-ova ili lokalnog gospodarstva ili poljoprivrede. Apsolutno to nema veze s time, nego načinom života lokalnog stanovništva, brige o gospodarstvu. Krenuli smo korak dalje, također smo napravili jednu priču koja se tiče naših gospodarskih dionika, Green Destination Business, gdje smo nastojali certificirati i naše muzeje, i restorane, i hotele, ali naravno i sve one koji rade u tom dijelu, koji moraju zadovoljiti 15 manjih kriterija. No korak dalje, ono što je napravila Republika Hrvatska i možemo reći jedan vizionarski projekt za cjelokupni naš sustav, jer pada mnogo toga na turističke zajednice gdje moramo donijeti planske dokumente tijekom ove godine u kojima ćemo pozicionirati kroz 15 kriterija razvoj našeg turizma za naredne 4 godine. Vjerujem da će nama biti lakše. Evo, ja konkretno mogu reći, mi smo u završnoj fazi izrade planova upravljanja i smatram da je to izuzetno pozitivno i pohvalno da se jedan takav sustav sredi i krene analitički promišljati, ali i strateški raditi razvoj turizma u Republici Hrvatskoj. Kontinentu će biti znatno lakše jer smo mi nerazvijeno područje, tim više što evo imamo i hvala Bogu Green Destination certifikat. Mogu reći da smo razmišljali... To su još samo 2 destinacije, dobro, je li tako? Tako je, Green Destination certifikat vam je dobio Lošinj, Međimurje i evo nedavno sada imamo i Vukovarsko-srijemsku županiju, no i također parkove prirode Krka i gdje možemo reći i Plitvička jezera, da su oni onako promišljali korak dalje i pokazali da jedna takva destinacija treba imati osmišljen plan, jer nakon što smo dobili certifikat, mi smo dobili upute što možemo poboljšati, što je izuzetno dobro i daje nam opet jedan novi zadatak kako raditi korak dalje. Zalažete se za butik identitet destinacije. Što znači biti butik destinacija u praksi? U praksi gledano, uz 16.000 OPG-ova i kapacitet koji imamo, znači manji kapacitet, naši vinari nemaju velike količine, ali proizvode vrhunska vina, mogu vrhunski i naplatiti tu svoju priču. Naši ugostitelji nemaju veliki broj mjesta, zato se uvijek traži mjesto više, ali naravno nude kvalitetnu uslugu. Mi ne možemo biti, niti ćemo ikada biti masovna destinacija, niti nam je to želja. Želimo da svi naši članovi lokalne zajednice žive kvalitetno i da turizam ne utječe na njihov način života, niti u prometu, niti u komunalnim uslugama i da time pate. Želja nam je da se odgovornost svih nas postavi kao broj 1 i da time dobivamo kvalitetnu malu butik destinaciju. Nedavno ste održali edukaciju o održivom i regenerativnom turizmu. Tražite usmjerenje prema turizmu koji vraća više nego što uzima. Zanimljivo. Zašto regenerativni turizam i kako to izgleda u praksi? Odgovornost je održivost. Moramo napraviti pomak prema koraku dalje i krenuti u formatu regenerativnog turizma. Kao što ste rekli, to je onaj turizam koji ti vraća nešto lokalnoj zajednici. Jedan primjer toga je, na primjer, manifestacija Kaj su jeli naši stari. Stari gdje žene našeg kraja u Vrbovcu kroz godinu dana pripremaju, osmišljavaju, ne samo namirnice, nego razmišljaju kako će tradicionalna stara nekadašnja jela
pripremiti lokalnoj zajednici i gostima i turistima koji dolaze u naš kraj. Ovdje se njeguje kultura i možemo reći čak da ova manifestacija nije isključivo turistička, nego i kulturna manifestacija, ali prije svega ona uključuje cijelu lokalnu zajednicu. I to je jedan pokazatelj da ta lokalna zajednica od te manifestacije dobiva plus, prenosi se na buduća pokoljenja, jer ako mi ne pričamo priče naših baka, nećemo dobiti niti feedback. Jer znamo i sami da nije baka više pojam nečega drugog. Naše bake se moraju, možda mlađe bake, osmisliti kako da unucima i svima onima koji ostaju iza prenesu svoje znanje. Brzo se živi, tako da je potrebno i to omogućiti drugima. Poznati ste po svojoj eno-gastro strategiji. Kako djelujete od razine lokalnih OPG-ova do međunarodnih Michelin vodiča? Evo, iz Fonda za nerazvijene turističke zajednice mogu reći da smo dobili ponajviše sredstava od svih turističkih zajednica sa regionalnim tipom. Čak 360.000 eura je prenamijenjeno isključivo za enogastronomiju naše kraje, jačanje projekata u tom sektoru. Michelin je tu jedan od najvećih, ja bih rekla, dobitnika, ali naravno sa željom da naša destinacija se pozicionira prema takvoj publici, ali i prema tome da se ona certificira u tome svemu. Bernard Korak, koji je nositelj Michelinove zvjezdice, ne samo jedne standarde, nego one za održivost, zelene zvjezdice, je Jastrebarsko je nositelj našeg kraja i cijela obitelj živi i enogastronomiju i živi, ja bih rekla, i nosi plešivicu kroz taj jedan spektar pozicioniranja našeg kraja, jer vidimo i sami da ukoliko jedan potencijal se neće razvijeti, neće se niti drugo, jer kada razmišljamo o tome da jedan kraj ide gore, a drugi ne, nećemo imati niti kvalitetnu destinaciju. Bitno je jačati cjelokupni sustav, tako da smo gledali da nam cijelo područje Zagrebačke županije dobije na značaju i evo mogu reći da sam izuzetno sretna što je Hrvatska turistička zajednica prepoznala značaj ovog svega. Nadamo se da ćemo u narednom periodu kroz realizaciju ovog projekta dobiti ono nešto što je bitno, to je value for money za naše turiste, ali naravno i da stvorimo restorane koji će imati takvu priču, jer znamo i sami da inflacija čini čuda u našem kraju, tako da morat ćemo se prilagoditi tome. A što se tiče OPG-ovaca, kada ih je 16.000 i kada od toga imate 6.500 praktički žene, nama je zadaća da u svakom restoranu barem jedan meni sadrži jednu kvalitetnu lokalnu namirnicu, poput turopoljskih crnih tartufa. U restoranu Mon Ami koje možete kušati na fantastičnom bifteku, evo ja mogu reći da je to nešto što je uvijek traženo, uvijek dobiveno i uvijek kvalitetno. Pa moramo reći da Zagrepčani, ja sam Zagrepčanin i moji kolege, prijatelji, svi se žale kako moraju rezervirati mjesto u okolici Zagreba u tim brojnim OPG-ovima i restoranima, što je očito dobro radite. Imamo dobru ponudu, potražnja je veća i to je, ja bih rekla, pokazatelj kvalitete naše destinacije. Mora se rezervirati 10 dana ranije minimalno, a naši restorani izuzetno rade kvalitetno. Velika je potreba za ljudstvom. Znamo kad dolazi sezona da imamo i mi problematiku da naši ugostitelji i kuhari i konobari krenu prema jugu i to je moment koji nama potrebno osnažiti. Očito je da je odgovor na moje početno pitanje jeste li uspjeli Zagrepčane upoznati s ponudom koja mi je pred vratima pozitivan. No, tko su stvarni junaci turističke priče Zagrebačke županije? Stvarni junaci su svi oni koji stoje iza, ja bih rekla, izvrsno pripremljene kave. Fantastičnog obroka kojeg možete kušati u našoj destinaciji i iza sobe koja vam je pripremljena da bi mogli doživjeti ovaj cjelokupni kraj. Kuhari koji spremaju fantastična jela, to su svi oni koji stvaraju doživljaj. Doživljaj je turizam je osjećaj, a znamo i sami da je to magija koju je potrebno izraditi, pripremiti i osmisliti. Magija koju je potrebno osigurati da traje kako bi se turist vratio
jer ako nemate ono nešto, a želite se baviti turizmom, to je jako teško i nećete imati dobar feedback, ja bih rekla. Vidimo i sami po brojnim pokušajima koji su stvarani ne samo na području naše zemlje, nego i šire. Trendovi se mijenjaju, mora se pratiti puno toga. Svaki onaj mali čovjek koji stoji iza pripremljene kave, šalice koja je oprana, čistačice koja je čistila naš prostor, to su stvarni dobitnici našeg turizma. Ali ne mijenja se samo ponuda koja je očito narasla, nego po meni mijenja se krajolik, mijenjaju se okućnice, uređuju kuće, se uređuju, pazi se na to, taj kraj se jako pozitivno promijenio. Kraj je napredovao, mi smo, kada gledate gospodarski, kao županija, najjača gospodarska županija i zato učestalo govorim da nama turizam nije ključna djelatnost, niti mora biti. Ona je djelatnost koja pruža onaj osjećaj da je ovdje kvalitetno i lijepo živjeti, da ćete moći uživati, jer kada gledate da smo mi ipak u vrhu samog gospodarskog učinka, znači da je opet i jedna kvaliteta na snazi. Teško je održavati kvalitetu, teško je kad podstignete kvalitetu, teško je kada dobijete nagradu pa nakon toga možda ne, tako da je uvijek potrebno raditi i smatram da kroz ljude koje vidimo da su ovdje u našoj Zagrebačkoj županiji izvrsni, a naravno i kroz nagrade koje smo osmislili mi, Ruža Zagrebačke županije, koja će se dodijeliti 10.6. ove godine u Kuriji Modić Bedeković kroz format ladanja u našem kraju. Sigurno će dati novi podstreh svima drugima koji se možda još nisu počeli baviti turizmom, a razmišljaju o tome. I na kraju, što bi još Ivana Alilović voljela pokrenuti, promijeniti u turističkoj priči zvanoj Zagrebačka županija? Možemo reći da ovo je neiscrpan prostor, pitanje je jako teško, ali puno toga predstoji možda i pred nama, prvenstveno radi toga što vidimo i sami da je turizam stvaranje doživljaja i priča. Smatram kako potrebno ojačati nove smještajne kapacitete, tim više što evo vidimo i u proteklom periodu da se na području grada Velike Gorice otvara Hrvatska kuća nogometa koja će pokazati da ovaj kraj zavređuje mnogo više, da u ovom kraju ćemo napokon imati vrhunske hotele. To će morati imati jače, bolje ljudske kapacitete u rukovođenju turizma i grada Velike Gorice, Zagrebačke županije, jačanja cjelokupne ponude Republike Hrvatske. S druge strane, želja mi je da na našem području i kroz fondove uspijemo primijeniti Centar za izvrsnost turizma u Zagrebačkoj županiji, da nam se barem jedan od 3 projekta koje smo aplicirali na Interregove ostvari, a s druge strane želja mi je da turizam Zagrebačke županije ide u skladu sa vizijom naše strategije i naše želje da stvaramo jednu malu butik destinaciju koja će pružiti najbolji mogući odmor na području Republike Hrvatske u kontinentalnom sektoru. Gospođo Alilović, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i želim vam da ostvarite sve te vaše želje i nastavite sa uspješnim radom. Hvala vam puno i zahvaljujem se na intervjuu.